Dobro vam večer, lijep pozdrav u još jednom izdanju emisije Pretežno vedro, posebnom ženskom izdanju. Sretan vam dan žena još jednom od ekipe Libertas televizije svim našim gledateljicama, ali i gledateljima da ovaj dan žena malo i češće obilježavaju. Mi ćemo tako sve do 21 sat naravno biti prožeti zapravo svim temama koje se vezuju uz današnji dan. U studio dovodimo naše jako uspješne sugrađanke o kojima ćemo razgovarati kako zapravo žene danas percipiramo, kolika je razlika u odnosu na nekad prije kad su se žene i počele boriti za svoja prava, ali i kako odgajamo mlađe naraštaje. Za početak ide jedan pregled dnevnih događanja kojeg su ponovno napravili naši vrijedni kolege novinari, pa pogledajmo. Povodom Dana žena u amfiteatru sveučilišnog kampusa održana su predavanja o ženama u prošlosti. Ja sam danas za ovu prigodu izabrala jedan aspekt ženske društvene vidljivosti, na primjeru kroz školovanje, na primjeru ženske učiteljske škole, a zapravo htjela sam reći kako je odrastanje učenica, djevojaka i konačno žena bilo u tom razdoblju. Dakle, one su ušle u žensku učiteljsku školu kao učenice, pa su imali fazu svoga odrastanja kao djevojke. Koje su to bile odgojno-obrazovne metode koje su se primjenjivale, kako su živjele, kako su funkcionirale, koliko su se morale pridržavati svih pravila i akata škole, koliko su bile kažnjavane prilikom nekog propusta do trenutka kada su one postale odrasle žene, učiteljice i kakav je njihov život dalje bio. Nakon što su namišljeni o trasi brze ceste, rekli stručnjaci sa sveučilišta u Dubrovniku, te dali prednost prirodnom bogatstvu nad brzom cestom, za mišljenje smo pitali grad i županiju. Dok županija šuti, iz grada jasno poručuju da ništa nije odlučeno i da u svemu treba misliti i na građane. Pa prvo moramo reći da još uvijek nije odabrana varijanta. Naime, studija utjecaja na okoliš je u izradi. U konačnici, kad ona bude izrađena, da ćemo mi znati što točno, kakve aspekte po pitanju okoliša ćemo imati. To je prvo. Drugo, mi znamo kakve će vizualne aspekte imati, a to su negativni aspekti. I to je jedan od razloga zašto konstantno govorimo da treba vidjeti i druge mogućnosti i solucije, jer postoje druge mogućnosti, a ja sam ih isticao više puta, dakle preko mosta doktora Franje Tuđmana, tunelom dalje, prema Brgatu i u konačnici izvući cestu dalje prema Zračnoj luci, odnosno na taj način bi riješili cijelo pitanje spoja Osojnik. Nakon 15 godina u Gospino polje stigla legendarna bosansko-hercegovačka košarkašica Razija Mujanović. U tijeku snimanje dokumentarca, a ženski košarkaški klub Raguza bio je posljednji klub njene karijere. Ja sam nažalost vrlo kratko provela u Dubrovniku, samo mjesec dana. Imam jako lijepa sjećanja iz tog perioda. Tada kada sam došla tu, ekipa je bila jako mlada, međutim ja sam došla nakon neke pauze od 5-6 mjeseci, bez treninga, bez igranja, tako da je bilo malo i teško mi tog momenta da uđem u neku formu. Snažne žene okupile su se u gradu na jednom druženju. Tamo se nalazi naša kolegica Mirela Zijadić. Mi ćemo sad provjeriti
Kakva je atmosfera zapravo, o čemu razgovaraju, na koji način se druže i hoće li ovakvih druženja biti možda malo i češće, a ne samo 8. ožujka? Čujemo li se, Mirela? Čujemo se, Bruna, nalazimo se u povijesnoj jezgri, jednom prelijepom kafiću. Letili smo na neformalno druženje organizacije Women's Bank Walk povodom Dana žena, no više će nam otkriti Viktorija Ogresta. Viktorija, dobar večer, dobrodošla. Dobar večer, evo ovom prilikom bih htjela čestitati svim ženama Dan žena. Sretan nam bio, ali ne samo danas, nego svaki dan. Tako je, ja sam zaboravila i od mene isto svim našim gledateljicama Dan žena, sretan Dan žena. Evo, uletili smo doslovno na neformalno druženje povodom Dana žena. Tako je, ovo je trebalo biti neformalno druženje u sklopu Women's Banka. A onda ste se mi pojavili, mislim. Naravno, svi su dobrodošli i drago nam je da nas pratite, čak i onda kad mislimo da ne pratite. Tako da, u stvari, ovo je osmišljeno kao, eto, druženje povodom Dana žena, na kojem, u biti, naš krug se sve više i više druži, tako da, evo, sve ove žene koje sjede tu iza nas su neka nova poznanstva i novi kontakti koje smo stekli baš zahvaljujući Women's Bank događajima kojima smo imali. Tako da ove godine pripremamo dva događaja, dva dana za redom, u petom mjesecu, 16. 17. 5. Kako smo lani su imali spoj Hrvatske i Finske glazbe, mode i umjetnosti, nešto dosta slično tome ćemo imati čak dvije večeri za redom zbog jako velike zainteresiranosti, posebno finskih gostiju. Tako da nam dolaze, već su dosta je karata rasprodano, znači ukoliko neko želi sudjelovati na događajima, preporučujem da se što prije jave jer je ostalo malo više od 10 karata za obje večeri, jer se to sve su naši stranci razgrabili jako brzo. Tako da imat ćemo dakle ponovo modnu reviju koju će nositi modeli volonterke, znači amaterke. Sve će to biti u jednoj ugodnoj, opuštenoj atmosferi, jer najbitnije nam je da se lijepo zabavimo i naravno u svemu tome učinimo i nešto dobro za žene u nerazvijenim zemljama. Znači, svi prilozi od ulaznica su donacije koje idu u Women's Bank, u projektima Women's Banka. Također ćemo imati lutriju, dolazi jedan finski saksofonist i DJ, Kristijan Lakari. Evo, upravo sam danas... Ja se ispričavam, ispala mi je bubica iz uha. Prosti nas na prekidu. Upravo sam danas baš dogovorila jednu našu lokalnu modnu dizajnericu. Relativno modno, mislim da je čak bila i vaša gošća više puta na Libertas televiziji. Tako da, uistinu, bit će zabavno, sa jako dobrom svrhom, naš klub se širi sve više i više. I evo, svi koji žele mogu nas kontaktirati preko društvenih mreža, Facebook, Instagram stranice, Nice & Punky Dubrovnik, odnosno Women's Bank Dubrovnik. Tu mogu biti u tijeku sa svim našim događajima, tamo mogu naći više informacija kako doći do ulaznica i slično. Evo, spomenula si sad, ti bila u početku razgovora otprilike Women's Bank Walk, čime se bavi, ali evo, vjerujem da uvijek ima neki gledatelj koji možda još nije upoznat sa organizacijom, evo samo par rečenica. Samo jedna ispravka, znači Women's Bank je finska organizacija koja pomaže ženama nerazvijenim zemljama, a Women's Bank Walk je tradicionalni događaj kojeg imamo svake godine u 9. mjesecu. Što je u stvari simbolični hod za žene koji obično bude na Stradunu, ispred crkve Svetog Vlaha ili ispred Sponze, na kojemu se prikupljaju donacije za žene u nerazvijenim zemljama. Dakle, Women's Bank je finska humanitarna organizacija koja je pokrenuta 2007. godine po povratku finskih poslovnih žena iz Liberije, koje su u stvari zatečene viđenim siromaštvom tamo, pri povratku odlučile da nešto moraju promijeniti. I tako je u stvari osnovana udruga i eto, u stvari je taj Women's Bank Walk najveći, najtradicionalniji događaj, prvi s kojim su počeli u stvari još i u Finskoj. Organizacija je pod Finn Church Aidom, najvećom finskom dobrotvornom organizacijom, znači sve je to i pod velikom strogom kontrolom i organizirano na načine da se pomaže
odnosno za svaku državu, postoji poseban projekt, znači prema potrebama u toj zemlji, po čemu su najranjiviji, u kojim segmentima treba pomoć i na taj način se formiraju projekti prema kojima se dalje rade događaj i druženja. U Finskoj ima malo više toga jer ipak tamo to u začetku i najviše i prepoznao to od strane ljudi. Tako da u Finskoj postoje i kao književni klubovi, književne večeri na kojima se prikupljaju donacije, postoje ne znam, treninzi, joge, golf klubovi i tako dalje i tako dalje. Ali evo, mislim, mi svake godine se trudimo što više događaj organizirati, što veći krug ljudi skupiti i evo, ja se nadam da nam dobro ide i da će biti još bolje i da nam, evo, pozivam ovim putem da nam se svi zainteresirani priključe, da se upoznamo, jer najvažnije u stvari, kažem, da uživamo, da ništa nije ni tlaka, ni neko moranje, nego da se u stvari kroz taj neki dobrotvorni rad istovremeno i dobro zabavimo i upoznamo i nastavimo druženja koja na kraju prerastu sve više i više događaja Women's Banka. Ispričavam se zbog one greške, čim sam rekla Women's Bank, ovog odmah sam shvatila da sam greškicu napravila. Evo, još bi te samo za kraj razgovora pitala, jesu li prepoznale žene u Dubrovniku ovu organizaciju? Pa jesu, svakako jesu. Mislim, najviše se nekako taj krug počeo širiti kad smo se moja familija i ja uključili u to. Mislim, zbog poznanstva sa Finkinjom koja je u stvari to dovela u Dubrovnik, jer ni mi sami iz početka uopće nismo, kad smo bili pozvani na Women's Bank, nismo znali o čemu je tu riječ, što trebamo raditi, šta se tu događa, ani mediji nisu bili uključeni, pošto je meni to struka, ponudila sam se da do godine ja pomognem sa cijelom, odnosno ne sa organizacijom, nego sa medijima, što je na kraju preraslo da je cijela organizacija bila na meni. Tako da, kažem, u startu je to počelo sa nekakvim širim krugom prijateljskim, obiteljskim, našim. Ali na kraju, evo, postoji klubovi stranaca koji su u Dubrovniku, u kojima je naša Tarija koja je to sve dovela tu i koja u stvari sa svojim mužem i živi velik dio godine u Dubrovniku jer tu imaju stan. Tako da sve više i više ljudi saznao, zahvaljujući također i vašoj predanosti, odnosno praćenju našeg rada, na čemu vam se još jednom zahvaljujem. Tako da, evo, sami vidite svake godine na događajima koliko je taj krug širi i širi i onda nam tim više i znači što, evo, recimo imamo nekih stalnih, vam reći, gostiju na našim događajima koji su, evo, baš u petom mjesecu kad smo imali taj spoj glazbe, mode i umjetnosti. Kad su došli, ono, rekli su, wow, čovječe, šta je ovo, ono, dokle vi idete, svaka čast, bravo, ono, svake godine sve više i više. I nadamo se da će tako i ostati. Viktorija, hvala ti puno na razgovoru. Hvala vama. Evo, poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, ukoliko se želite pridružiti, možete ih pronaći na društvenim mrežama, slobodno, svi su dobrodošli. I još jednom, prije vraćanja u Brunji studio, sretan vam Dan žena, ali tijekom cijele godine da bude dobro kao i danas. Hvala našoj Mireli Zijadić i za večeras. Mi ćemo se sad kratko odmoriti uz jedan reklamni blok, ali i najave svih naših emisija do kraja tjedna uz koji možete ostati nakon emisije Pretežno vedro, počevši od večeras kada je emisija kolegice Ines Vlašić Žene pala točno na Dan žena. Prva naša večerašnja gošća je naša kolegica, novinarka Ivona Butjer-Mratinović. Prvo je želimo dobra večer i dobro nam došla. Dobar večer, Bruna, tebi, dobar večer tvojim gledateljima i posebno gledateljicama i želim i tebi i njima sretan Dan žena. Mi tebi isto tako, da nam Dan žena bude 365 dana u godini. Moramo sebi tako posložiti u životu, onda jest. Žene u medijima, znamo da su jako zastupljene kao djelatnice medija, da čak u više slučajeva ima nas više nego muških
kolega. Vidimo to i po broju studenata i na našem sveučilištu, koliko zapravo više žena upisuje studij medija. Međutim, mi bi se večeras fokusirali na žene o kojima se piše. Koliko je danas, ti si novinarka na web portalu, izdajete i svoju novinu, koliko se zapravo kroz portale, evo konkretno u slučaju političarki. Nedavno sam gledala jedan prilog mogućeg povratka Kolinde Grabar-Kitarović na političku scenu i zapravo novinarka je tu jako dobro prikazala kako se nju kroz 5 godina, za razliku od ostalih predsjednika, jako često seciralo po pitanju odjevanja. Koliko imamo takvog seksizma danas? Pa puno. Imamo puno. Baš na primjeru bivše predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović imali smo situacije i vrlo dobro se svi sjećamo kad se seciralo kako ona izgleda, koliko je smršavila, pogotovo sad u posljednje vrijeme. Ovo izgubila je zup, izgleda bolje nego ikad i tako dalje. Lijepo je naravno udijeliti kompliment, reći da netko izgleda bolje nego ikada, ali isticati u medijima žene koje imaju što za reći, koje su školovane, koje su ostvarile neku karijeru isključivo temeljem toga kako one izgledaju, je zaista po meni porazno. Što se tiče konkretno Kolinde Grabar-Kitarović, možemo kazati kako se u njenom mandatu, ja bih rekla i samo zato što je ona žena, neke stvari su se možda zamjerale koje se ne bi zamjerale možda da je bila muškarac ili aktualnom predsjedniku. Dakle, Kolinda Grabar-Kitarović kada navija je da čudna i tako dalje. A kad navija na kiši, još čudnija. Još čudnija, a kad to radi muški političar, onda je on kralj, legija, car, raja. Da. Tako da, dvojako se to gleda i predstavlja u medijima, a mogu kazati da to dvojako i javnost u konačnici shvaća. Često se za muškarce, pa nažalost evo i u medijima, kaže da su frajeri za određene situacije u kojima žene ne bi bile frajerice. Čak što više, nazivalo bi ih se razno raznim pogrdnim imenima. Pa eto, i to ima istine i kažem, jeli, na primjeru bivše predsjednice. A i pa svuda nekako, ali ja nekako volim kazati da mi sad pričamo o medijima. U stvari, vrlo često su mediji na neki način preslika našeg društva i vrlo često je ta nekakva društveno shvaćanje i situacija da se ženama ne oprašta ono što se oprašta muškarcima. Tako da, da, to se dobro u stvari primijetila i na neki način žene se obično vezuju uz neke, evo ne znam, recimo za neke riječi u našem jeziku ne postoji muški, recimo sponzoruša. Kako se kaže za muškarca koji je sa ženom iz interesa? Jel postoji u nekakvom našem ili žargonu ili riječniku riječ za takvu jednu osobu? Tako da, da, što se tiče muškaraca i gdje bi žene bile frajer, gdje ne bi, mislim da to zapravo zaista ovisi o osobnosti nečijoj. Je li on frajer, je li on hrabar za neke stvari ili ne? I tu zaista spolove treba nekako neutralizirati. Čak i ovaj dan žena možemo kazati da se vrlo često i pogrešno percipira. I sam feminizam se pogrešno percipira jer ispada kao da je feminizam onda kad naglašavamo kako žene vrijede, a kako muškarci ne vrijede ništa. Da, ne jednakost. Bi trebao biti jednakost, upravo to. Dakle, ko je gdje frajer, ovisi isključivo o, ja bih rekla, osobi, a ne spolu. Onda je zapravo prelijepa Dubrovkinja supermarketing. Ili možemo to svrstati pod neku drugu kategoriju? Ja ne bih sad htjela da ovo što ću kazati ispadne kao da gospođa Adrijana Čaleta-Car nema što drugo pokazati osim izgleda. Međutim, Adrijana Čaleta-Car se u medijima prvotno počela pojavljivati kao model, kao najseksi Dubrovkinja koja je tada bila proglašena i tako dalje. I to je tako u stvari nastavljeno. Dakle, ona je usto vjerojatno i vrlo pametna mlada žena. Ja osobno ne poznajem, završila je to pravo, znači nešto je u stvari ostvarila. Kako sada znamo što smo i objavili također, ona se i kreće u nekakvim možda poduzetničkim vodama i tako dalje. Tako da, da, Adrijana je u biti više nekakva šala, ali kažem, Adrijana se u biti od početka prikazivala i pojavljivala u medijskom prostoru i dobila zapravo taj medijski prostor zbog svojih fizičkih, u stvari, atributa. Da, sam sebe jer, na taj način prezentirala. Pa zapravo ona je model. Jer posao modela je biti lijep. Ona je tada zapravo bila model, znamo je sa pista i to je malo drugačije. Tu ne možemo kazati, aha, sada nju ljudi prikazuju isključivo kroz prizmu njenog izgleda i tako dalje. Tako da, jer njen je posao tada bio izgledati lijepo i time se i bavila i u biti tako se prvotno počela prikazivati u stvari u medijima. Zbog svog posla u stvari. Tako. A mi naravno ne isključujemo
ne isključujemo kako jedna lijepa žena ne može biti i pametna i uspješna. Zašto ne? Ja smatram da je ona zapravo to sasvim sigurno, jer je ona i visoko obrazovana osoba, dokazala je nekakvu svoju sposobnost, tako da evo, nećemo generalizirati kad govoriti kako lijepe žene nisu jedno i pametne i sve ostalo. I pametne, naravno. Da je to ne spojimo. Znamo da se posljednjih nekoliko godina često u javnom prostoru znaju naći pojmovi novinari. Prodali ste se za klikove na račun razno raznih tema. Jedna od vrlo aktualnih je bila i pandemija koronavirusa. E sada, brojni tabloidi, ali i portali koji nisu nužno tabloidi, naravno, objavit će naslove ili članke koji su vezani uz to što je neka od naših poznatih žena odjenula, a puno manje ima članaka što je naša neka možda uspješna žena postigla u biznisu, u nekom drugom svijetu koja nije toliko popularna kao primjerice Maja Šuput i njen Blum, pa neće zaraditi toliko klikova. I onda nađemo u komentarima rečenice tipa zašto ne pišete o mladim uspješnim ljudima, nego nam servirate ovo. A to ovo zapravo uvijek puno više klikova donese. Tako je, ja se ne bih složila da se ne piše o mladim i uspješnim ljudima. Iz mog iskustva, ja vjerujem i iz vašeg iskustva, preteći vaš rad, preteći rad svih lokalnih medija, preteći rad nacionalnih medija i tako dalje, nego jednostavno osobe te stvari, gledatelji, slušatelji, čitatelji, te stvari ne otvaraju i ne gledaju toliko često koliko gledaju neke senzacije. A senzacija je kako se obukla Maja Šuputa, senzacija nije kako je neka cura od 18 godina, ne znam, maturantica ostvarila nekakve iznimne rezultate u svom školovanju ili na nekom natjecanju i tako dalje. Tako da nije da se ne piše, nego se toliko ne klika. Ljudi to toliko ne čitaju pa misle da se ne piše. Ali u konačnici bih lagala kad bih rekla da se ovom drugom ne piše više. Naravno da se piše, ali se piše zato što se klika. To sam ja i rekla i na početku. Vrlo često su mediji zapravo preslika onoga što je društvo i ono što društvo je biti. Vrlo često mediji zapravo društvu nude ono što društvo traži. Ali isto tako mediji imaju veliku ulogu, bar bi trebali imati u edukaciji građana. Naravno, i to je jedna od ključnih ovih funkcija, uloga medija, kako hoćete. I to što se objavljuje Maja Šuput i tako dalje ne znači da se i ne educira, mediji naravno ne bave i tim temama. Ja sam baš danas sasvim slučajno naletjela na jednu raspravu vrlo elokventnih, vrlo visoko obrazovanih ljudi na društvenim mrežama, gdje oni kažu kao pročitali smo, to jest vidjeli smo na jednoj nacionalnoj televiziji kako su žene uglavnom manje plaćene za iste poslove koje rade i njihove muške kolege. Kolege, da. I oni su se čudom čudili u stvari, jer oni nisu znali za tu statistiku. Tako da ne možemo kazati da mediji ne educiraju. Možda ne educiraju koliko bi trebalo, ne možemo kazati ipak da ne educiraju. Jer evo, danas se ljudi, kažem, dvoje ljudi, ja sam svjedočila, čudom čudili da je to tako. Oni nisu imali tu informaciju. Ako je plasirao tu informaciju, plasirali su je i mediji. Također, danas smo imali cijelu plejadu različitih udruga, političara, stranaka i tako dalje, koji su čestitali dan žena, dijelili vagon fila i tako dalje. To nije dan žena, to nije smisao dana žena. Smisao dana žena je upozoriti na stvarni problem. Naravno. Imamo na glavnom zagrebačkom trgu jedan stvaran problem. Ja ne znam ko više od medija upozorava na taj problem. Apsolutno, o tom stvarnom problemu ćemo sigurno razgovarati. Idemo prije toga na jedan kratak reklamni blok. Možete i pretpostaviti zapravo radi ovoga i za mene. Tko radi, taj griješi. Dajte nam nekoliko minuta da se ispravimo. Evo nas natrag u našem studiju. Naša gošća je i dalje naša kolegica, novinarka Ivona Butijer-Maratinović. Razgovaramo o položaju žena kroz medije. Koliko se izvještava o nekim temama koje su zapravo društveno i jako važne i korisne, ali izgleda da ih neki ne prepoznaju kao takve. Jedna od tema koju si sama načela sada prije ovog reklamnog bloka su posljednjih nekoliko mjeseci molitve na trgovima. Ima ih u više gradova, u Zagrebu su one najpopularnije, najviše ljudi, najveći je trg. Organiziraju se svaki put kad su i ta moljenja prosvjedi, to jest prosvjedi kontra toga. U Splitu je na peristilu osvanuo i transparent u crkvi se moli. Koliko nam mediji zapravo daju realnu sliku svega onoga što se događa? Vidiš li tu možda neku pristranost nekih medija ili je to onako čisto informativno i objektivno?
Pa ja bih rekla da ovisi od medija do medija, svakako. Vidjela sam da postoje mediji definitivno koji podržavaju otvoreno molitelje. Što se tiče najčitanijih i najrelevantnijih medija u Hrvatskoj, smatram kako izvještavaju na jedan pošten i nepristran način. Tu ne možemo govoriti o tome kako određeni mediji pozivaju na dokidanje nečijeg prava na slobodno izražavanje, jer naravno da vi možete slobodno izražavati svoje mišljenje, stavove i okupljati se i tražiti promjene, ali onda kada ne pozivate otvoreno na dokidanje tuđih ljudskih prava. To ovo jest. Ovo je definitivno pozivanje na dokidanje tuđih ljudskih prava i to nije mišljenje, to je činjenica. I kada to neki medij napiše ili objavi, to je onda činjenica. Jer vi ne možete pozivati praktički da žene budu podređene nad nekim zato što je Ustavom našim i svim zakonima i propisima Republike Hrvatske, a i Europske unije koji smo dužni poštovati kao njihovi potpisnici i dio tog nekog europskog civiliziranog svijeta i demokracije, jednostavno zajamčena je ta spolna ravnopravnost, zajamčena je jednakost, zajamčena je sloboda u konačnici izražavanja, odijevanja također način izražavanja, tako da se jednostavno osobe druge ne bi smjele u to pačati. Jasno je kako to nije jedna intimna molitva, jer da je intimna molitva, ona bi se održavala, odnosno odvijala bi se u domovima tih ljudi ili u crkvi i tako dalje. To je definitivno zahtjev za ukidanje ženskih ljudskih prava. Vidjeli smo da su kroz neke medije istupili i svećenici, biskupi koji se također protive ovakvom načinu izražavanja svojih stavova, ali isto tako... Svi gom u džepu, čini mi se. Je li ili ne, to sad ne možemo prosuditi, ali isto tako su i neki relevantni mediji prenijeli ta njihova mišljenja. Često se u komentarima uspoređuje ovakav način takozvanog prosvjeda ili izražavanja stava sa Prideom, sa gay Prideom, sa povorkom ponosa. Razlika... Postoji li, ne postoji li razlika? Što se tiče, sam bih se vratila sekundicu ako smijem na ovo kako su određeni crkvenjaci zapravo osudili takva okupljanja. Čini mi se nedovoljno jasno. Čini mi se da bi to trebalo zaista ići ono skupno i službeno, a ne da istupaju pojedine osobe koje kažu a ja sam protiv toga. Ne, trebala bi se crkva kao institucija zaista odgovarati od ovoga. Mislim da bi. Što se tiče vašeg drugog pitanja ili postoji razlika, postoji ogromna razlika zato što kod ovog slučaja na trgu imamo situaciju u kojoj skupina ljudi poziva na dokidanje ženskih ljudskih prava koja su im Ustavom i ostalim zakonima zajamčena. Kod ovog drugog, kod ove druge situacije što se tiče gay pride-ova i tako dalje, tu imamo skupinu ljudi koja se bori za svoja ljudska prava, koja im se vrlo često dokidaju, a zajamčena su im Ustavom i zakonima Republike Hrvatske. Tako da, eto, to je to. Znači, prva skupina radi nešto što je praktički udar na ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske, zazivajući dokidanje nečijih ljudskih prava, a ovi drugi zapravo samo traže ono što im je Ustavom i zakonima zajamčeno. Zapravo često zaboravljamo kao društvo da su ženska prava zapravo ljudska prava. Ona temeljna, ona osnovna, koliko se kroz medije piše o ženskim reproduktivnim pravima i slobodi zapravo nad vlastitim tijelom, koja je također jedna skupina slična skupini koja kleči na trgu, također pokušava na neki način utjecati na njihove odluke. Pa da, oni se ograđuju od toga na način da kažu kao ali mi njima nudimo pomoć, mi prikupljamo novac ili ne znam, nudimo im nekakvu podršku i tako dalje. Ali s druge strane, mislim da složila bih se naravno s vama kad kažete da se pokuša utjecati na njihove odluke. Tako je, jer oni stoje tu kako bi ih odgovorili od nekih njihovih odluka na koje su one pa nekada i primorane. Što se toga tiče, imam jednak stav. Znači, odnosno, loše reći imam jednak stav. Nije to moj stav, nego je to činjenica. Dakle, ženama je taj pobačaj u određenom ili stupnju trudnoće zajamčen zakonom. Tako da, osim priziva savjesti.
osim priziva savjesti, ali i tu bi se, i to je još jedna nova tema, da. Koliko je to sve skupa na neki način apsurdno, pogotovo što znamo da obično liječnici koji u bolnicama imaju taj priziv savjesti, onda u nekim privatnim klinikama odjednom nema, što se tiče molitelja ispred bolnice, dakle jednak stav, znači može se uvijek osnovati nekakva udruga, može se tim ženama na takav način u nekim prostorijama nuditi njihova pomoć njima i tako dalje, jer po meni je znači stajati ispred bolnice i govoriti kako ti ubijaš svoje dijete, a znanost nikad nije to potvrdila, dakle to nije, jednostavno to nije dijete tad u toj fazi, je maltretiranje tih žena, s druge strane maltretiranje žena koje imaju spontani pobačaj, koje vrlo često nažalost ostanu bez svog tog ploda u nekom svom, u svojoj kući, u WC-u i tako dalje, i sad vi praktički tu govorite kako njeno dijete, mislim, ne znam, pošlo u WC ili tako nešto. Mislim, to su ozbiljne stvari. To su ozbiljne stvari. Za mene je to jedno ozbiljno maltretiranje žena koje tu dolaze u teškom stanju, u svakakvim stanjima, u emotivno jako teškim stanjima, tako da kažem. Niko njima ne brani da oni tim ženama pomažu na način da budu u nekim svojim prostorijama, da se oglase, da jednostavno informiraju te žene, da im se one mogu obratiti ako imaju problem. Pa će žena koja smatra da joj treba pomoć poći obratiti se njima. Tako je, ali svojevoljno, ništa ne. Ali svojevoljno. To je tako zapravo je. Najvažnije. Ili će poći kod psihologa ili kod, ne znam. Tako je. Ivana, hvala ti puno što si bila naša gošća. Želimo naravno da medijske stupce puno češće pune ovakve teme i da zajedno educiramo građane. Hvala ti Bruna i hvala na pozivu. Bila je to još jedna naša snažna kolegica novinarka. Mi idemo sada na jedan kratki prilog kojeg je danas napravila naša kolegica Mija Josipović, koja je pitala naše sugrađane kako obilježavaju Dan žena. Čestitaju li ga, vjerovali ili ne, postoje i oni koji to ne rade, i kako se zapravo prema ženama treba ophoditi 365 dana u godini. Ja mislim da bi trebalo, mislim, koji svaki dan, Bogu hvala. A ono, s ljubavlju, svakako, nekim malim činom sigurno pokazati da smo valjda zaslužili ovaj dan, ja ne znam. Trebalo bi kao prvo kupiti cvijeće. Negdje, bilo koje, po mogućnosti, po njenom izboru, ali ne važno. Onda bi trebao neki mali poklončić simboličan po meni. I dobro bi je bilo negdje izvest. Obično se to ne prakticira, ali je recimo negdje napraviti neko popodne ili večeru neku, da joj bude ugodno. Ja mislim da to, a to bi trebalo i češće, samo ne na ovaj dan, ali evo, barem na ovaj dan to bi trebalo ući u neki standard, recimo, ako jes. Mislim da li, biste li mogli zamisliti svijet bez žena? A ne, nikako. Bez muški možda da, ali bez žena nikako. To je teško. To je teško, ja mislim, ono, sa ženama je teško, ali bez njih još teže. U biti, važnije je kroz godinu tretirati žene. Malo bolje, malo preuze neke obaveze oko djece, kuće, tako. Ali, pa neka večera, neki spa tretman, neka masaža bi dobro došla, pa sad. U kojem smislu, ali svakako važnije je kroz cijelu godinu nego na ovaj današnji dan. Ovo danas je cvijet, ruža, sve jedno, nije toliko bitno, ali kroz cijelu godinu puno bolje. Da. Na najljepši mogući način, sa nježnostima, poklonjeno cvijećem, možda i odvesti dragu osobu na neku večericu ili možda samo nekoliko lijepih čaša vina. Tako nešto, ako je obitelj u pitanju, onda to provesti skupo u krug obitelji sa dubokim poštovanjem prema najljepšem članu obitelji, i to mislim da bi to trebalo biti to. Ja mislim da bi trebalo kao i svaki dan, znači ne samo na današnji dan 8. nego i 9. i 10. i u 4. mjesecu i u 5. mjesecu, mislim da bi to bilo bolje, jer ako je dan žena, to su muški pokažu onako, ajdemo na večer i ovo, ona sutra 9. kao da nije ni bio. Mislim da bi trebalo ženi biti svaki dan žena, ne samo na 8. marta. Zdravlja. Zdravlja. I muškoj populaciji i ženskoj. Ja sam sastar. A dok sam ja radio, dok je Bog išao po zemlji, bila je uvijek festa. Žene se vodile na ručak, darivali se cvijeće i razni pokloni. A danas nema niđe žive duše.
Znam dole u Slanove, ja sam iz Banića dole. Bilo je to veselo. A sad niđe nikoga nema. Ja ne znam šta je. A trebalo mi pokolji. Dobro, ljubav je na prvom planu, to je okej. Ali trebalo bi odvesti ih malo na neki zalogaj, kako bi rekao, na marendu ili na ručak, pokloniti cvijeće, a ruže, najbolje ruže ženama. Došlo je vrijeme da se mi malo opustimo uz glazbu. Kao i svakog dana slušat ćete naš hit dana. Odnosno ovo tjedni broj 3 na našoj top listi iz emisije Večernja gaža. Uživajte u nadolazećim glazbenim minutama, a mi se uskoro vraćamo sa novom gošćom u našem studiju. Contact Win 45, over. This is 45, respond, over. Win 45, you are entering the no-fly zone, radiation level status, over. Caught some electromagnetic movement, asking permission to fly closer and check. Negative, change course to 90 and leave the no-fly zone, over. 45, confirm change of course, over. Both engines dead, steering on battery, going down. Going down. Eject 45, eject. Noćas pjevam za godine, pjevam i za sudbine, što nas nisu milovale, naša srca trovale. Yeah.
koliko su nam oni naši najmlađi sugrađani educirani, informirani sa pojmovima jednakosti, ljudskih prava, možda čak i feminizma. Oni nešto stariji, obzirom da je riječ o osnovnoj školi, reći će nam večeras naša druga gošća u studiju, Silvana Bjelovučić. Dobar dan, dobra večer, dobro nam došli. Dobar večer vama i svim našim prekrasnim gledateljicama. Želim sretan dan žena. I mi vama. Hvala vam puno. Djeca u onoj svojoj ranoj nekoj dobi, govorimo sad tu o osnovnoškolcima, još uvijek se pronalaze u razno raznim i životnim situacijama, polako pred kraj osnovne škole definiraju svoje stavove o nekim malo važnijim društvenim temama, pa se onda to kroz srednju školu pomalo i kristalizira. Koliko ih mi kao društvo, ali i prvenstveno učitelji i profesori, pokušavamo naučiti temeljnim ljudskim pravima i jednakosti o kojoj konstantno govorimo, ali nekako nikako da shvatimo onaj bit? Pa, dakle, i u hrvatskom društvu i u razvijenijem društvenim, dakle, i zemljama, obitelj je bila jedna temelj svog razvoja. Uvijek kroz povijest žena imala jako veliku ulogu. U današnje vrijeme, dakle, uloga majke prvenstveno u odnosu na djecu i obitelj i uloga supruge danas sve više i više u dvohraniteljskim obiteljima koje su prisutne u razvijenim zemljama, dovodi možda ženu u malo, ne malo, nego prilično nepovoljni položaj, jer dobiva dvostruku ulogu. I kao hraniteljica obitelji i kao žena koja brine o obitelji, najčešće o djeci i njezi djece, ali u svim kućanskim poslovima koji su u stvari jedan veliki dio neplaćenog rada žene. I evo nekako pokušavamo i prema našoj djeci, dakle i prema dječacima i djevojčicama, nekako osvijestiti taj dio. Ne samo možda prema učenicima, nego naravno i našim roditeljima, kojih je veliki broj, koji su nam partneri u cijelom tom dijelu, pa na način, moram priznat, možda i prema našim očevima, nekako razvijamo pozitivni stav o očinstvu, pozitivni stav o potpori ženi, o potpori obitelji, o potpori djeci i taj dio koji govori i o podjeli tih kućanskih poslova. Jer ako naša djeca vide u stvari da su njihovi očevi, odnosno i majke i očevi, naravno, očevi pogotovo jer govorimo danas o ženama, model njima za sud, za bolju potporu ženama, i njima će naravno biti jednostavnije neke stvari. Da, pratit će taj model. Dosta se na tome radi. Vjerujem da mlade generacije, pa već negdje od 90-ih, imaju jedan drugačiji stav o svemu tome i naravno na njima ostaje budućnost i na tome treba ustrajati, na tome treba raditi i educirati sve ove mlade, još mlađe koji nam dolaze iz školskih uzrasta pa dalje. Međutim, i kroz samu povijest, dakle, položaj žene je se postupno razvijao i sigurno da nikad nije bio na ovom stupnju kao što je sada. Međutim, i u Hrvatskoj, ali i u ostalim razvijenim zemljama, žena još uvijek ne stoji rame uz rame uz muškarca. Tako je, da. I jednostavno i ta njena dvostruka uloga je samo nametnula još više nekih, naravno, i obaveza, jer je te neformalne i nevidljive prepreke s kojima se žena susreće i u društvu i u poslovnom svijetu, takozvani taj stakleni strop o kojem mi govorimo, su u stvari postale vidljive, a to su, dakle, stereotipi, diskriminacije na različite načine, kako u poslovnom, tako i društvenom smislu. Tako je. Koliko obrazovni sustav danas u Republici Hrvatskoj radi na suzbijanju diskriminacije u bilo kakvom obliku, pa evo i ovoj rodnoj? Pa, recimo, na kolegiju ravnatelja, na kojem smo često razgovaramo i u ovom dijelu, jer vi znate da su zbornice najčešće ženske
ženski kolektivi, kolektivi žena. Međutim, do prije nekih 20 godina vi ste imali na mjestu ravnatelja osnovnih i srednjih škola 80-85% muškaraca. Tako je. I to se danas promijenilo, mada je u određenim sredinama još uvijek puno više muškaraca nego žena, a to vam je taj stereotip, to je ta diskriminacija našeg društva koja se polako mijenja. I vjerujem da će se godinama nekako izgraditi i pokušavamo i osvijestiti. Dakle, od najmanjih u našoj osnovnoj školi pa do srednje škole i fakulteta, da ipak položaj žene se sve više i više popravlja. Spomenuli ste veći dio muškaraca na poziciji ravnatelja. Pozicija ravnatelja je u obrazovnom sustavu u jednoj školi pozicija moći. S druge strane, kad povučemo nekakvu, zapravo ne paralelu, nego nešto totalno suprotno, za određene poslove praktički ni ne znamo za ženske imenice za te poslove, jer ih skoro pa nikad nismo čuli, ali to se i u praksi tako pokazuje. Evo, u Dubrovniku u sezoni imamo čistačice, imamo sobarice. I to su onako u društvu, nekakvoj društvenoj hijerarhiji niže rangirana zanimanja i tu je većina žena. Pa da, jer smo mi žene, što bi danas mladi rekli, multitasking, pune smo praktičnije i možemo puno više stvari istodobno obavljati. A činjenica je da je zadnjih godina, ne znam sad, možda negdje 20-ta godina, žene su puno obrazovanije nego muškarci u stvari, ali mogu raditi sve. I na samim mjestima visoko, kao što je mjesto ravnatelja, odnosno ravnateljice, je mjesto menadžera, sve više i više žena i koje imaju svoje obitelji, usklađuju obiteljski i poslovni život. Međutim, često se žene za isti posao i čak i za istu razinu obrazovanja i zahtjevnije menadžerske pozicije puno manje plaća. Ja vjerujem da će sustav, kako u Hrvatskoj, tako i u svijetu, jednostavno sve to polako dovoditi u neku normalu, ali mi još uvijek osjećamo. Da. Ipak je u nas još tako uvijek jedno patrijarhalno društvo gdje je nekako taj kult muškarca malo drugačiji. Ne kažem, dakle, u samoj obitelji iz kojih svi mi potičemo, jeli, je potreban otac, potrebna je majka, ali ono što mi možemo zajedno, dakle sve žene, razvijati te osjećaje očinstva, način na koji se on radi neku ekspresiju. Obično su to do sad bili, dakle, ako majke rade kućne poslove, onaj očinski dio u nekoj prošlosti roditelji su radili samo kroz igru. A majka je ta bila koja se skrbila, radila njegu i vodila brigu o djeci i kućanstvu. Ja se nekako nadam da ćemo prije svega u kućanstvu iskorijeniti one izjave on meni pomaže oko djece, on mi pomaže u kući, nego da to bude zapravo pravo partnerstvo. I kada razgovaramo o borbi za jednakost, o feminizmu, danas se često brkaju određeni pojmovi, posebice kod mlađih generacija. Dakle, feminizam je isključivo borba za jednakost. Pravi feminizam ne podrazumijeva nadmoć nad muškarcima. Mi ne želimo. Evo, svaka žena, pretpostavljam vi isto tako, ja ne želim biti nadmoćna nad muškarcem, ali želim biti ravnopravna. Želim da se moje vještine i moje sposobnosti i način moga svakodnevnog života i usklađenosti obiteljskog i poslovnog života valoriziraju na pravi način i da ne postoje, dakle, ni formalne ni neformalne prepreke za uspjeh u životu, nego da se one cijene stvarno po vještinama, sposobnostima i načinima na koji vi obavljate ili određeni posao ili funkcionirate na određenoj poziciji u društvu. Taj vizualni prikaz žena je često, naravno, meta razno raznih komentiranja. Nekad osuda, nekad pohvala, to smo već komentirali malo prije u ovoj našoj emisiji. Međutim, žena se puno drugačije u tom smislu gleda nego muškarac. Znamo da odijelo ne čini čovjeka, međutim, u slučaju žena i njihovog odijevanja, tu se bitno razlikujemo od muškaraca. Često nas spominju kao ljepši spol.
to je najčešće pohvala. Međutim, spominju nas i kao slabiji spol. Spol koji treba zaštitu, koja dolazi od muškarca. Međutim, obzirom da tražimo ravnopravnost, vi kao žena na poziciji moći, konkretno u školi, ste zapravo evo, jedan od primjera kako su to zapravo sve samo stereotipi i predrasude. Tako je, to su sve isključivo stereotipi, predrasude i diskriminacija. Prije svega, da. Prije svega. Mislim da izgled čovjeka treba prvo biti pristojan, da se ljudi izražavaju svojom odjećom, svojom kosom i šminkom ili odjevanjem na bilo koji način, onako kako se oni osjećaju. Ali da ga se ne definira. Ne smije se definirati. Da. Mislim da se svaki čovjek treba, bi se trebao izraziti na svoj poseban način. Ono što svaka žena od muškarca traži je partnerski odnos. Bilo u poslovnom, bilo u privatnom smislu, i taj partnerski odnos ne znači odigravanje uloge koju vam je netko dodijelio, nego to znači zbilja ravnopravno sudjelovati u svim sferama života. Mi recimo unutar naših kolektiva, koji su većinom kolektivi sa više žena, recimo imamo jednu klauzulu u našim pravilnicima da imamo, da su muškarci, ako bi govorili o spolnoj ravnopravnosti spolova unutar jednog kolektiva, imaju određenu prednost, jel? Kako bi se negdje izbalansiralo. Ali evo, ja zbilja nisam u obrazovnom sustavu, a i u sustavu sam i na razini Hrvatske ravnatelja, često komuniciram i s kolegama, s kolegicama, vidjela i nije osjetila zbilja, već sam prilično na ovoj poziciji, ne mislim da je pozicija moći, ali je pozicija organizacijska, dakle menadžerski neki dio, da ipak ja kao žena, a vjerujem i mnogi moji kolege koji su muškarci na ovoj poziciji, ipak imaju i razumijevanja i nemaju nikakve predrasude prema ženama i prema majčinstvu koje je u Republici Hrvatskoj zaštićeno i Ustavom. Mada često se zna čut u svim tim krugovima, ne samo obrazovnim, nego pogotovo u ovim drugim, da žena koja želi ostvariti obitelj, sve mlade žene sve više i više se s time susreću, jednostavno za poslodavce nisu baš toliko poželjne. Da, to je taj sumrak društva u kojem još uvijek živimo. Tako je, i tu se prednost daje muškarcima, i to je činjenica da se to danas događa. Ja iz organizacijskih, iz organizacijskog kuta mogu negdje shvatiti kako oni to razmišljaju, ali ne mogu prihvatiti da na taj način se mogu diskriminirati žene u sustavu rada danas. Da. Da, to je zapravo, nažalost, još jedan od dokaza koliko morate biti lojalni svom privatnom poslodavcu, najčešće privatnom u ovom slučaju, i da živite samo svoj posao i ništa drugo. Da. Puno vam hvala na ovom razgovoru, brzo nam je vrijeme prošlo. Želimo da u školama, naravno, i u budućnosti bude što više govora o obilježavanju Dana žena, da ga se ne poistovjećuje sa Valentinovom slučajno ili nekim drugim danima, što se zna često dogoditi. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Bila je to i naša posljednja gošća za večeras. Vi naravno ostanite i dalje uz bogat program Libertas televizije. To je to od nas. U nastavku kolegica Ines Vlašić i njena emisija Žene, simbolično baš na današnji dan. Budite s nama i sutra u emisiji Pretežno vedro. Čeka vas, a ponovno Ines Vlašić. Lijep vam pozdrav i laku noć.